Manjaka, vidio sam vječnost. Sve knjizi otkriva kako je svjedočio postojanju čistilišta, raja i pakla. Anđel ga je proveo. Upitao ga je o čistilištu. Anđel mu je rekao da su to bili veliki grešnici dok su živjeli na zemlji. Ali na kraju života pri odlaska sa zemaljskog svijeta, Bog im je iskazao milosrđe i došli su u novo mjesto pročišćenja. Neki od njih su jako dugo u čistilištu, ali svi moraju dati zadovoljštinu za svoje grijehe kako bi mogli ući u nebesku radost. Svrha njihove patnje jest iskupljenje za grijehe koji su počinili. Neki su veliki grešnici i dugo pate. Oni se ne mogu samo vlastitim patnjom dati zadovoljštinu. Isus im skazuje milosrđe kroz zagovorne molitve, svete mise i pokoru ljudi na zemlji koji imaju posebnu ljubav prema tim dušama. I te duše u svakom trenutku mogu biti spašene. James, moraš reći ljudima, osobito svećenicima, da se više za njih moli, da se uključe u službu spašavanja njihovih duša. Kad po njihovim molitvama i djelima milosrđe ove duše uđu u raj, molit će za vas pred Božjim predstoljem. James Van Jackal objašnjava da kad je za ovo čuo, da je počeo još više moliti i prikazivati mise za dušu čistilištu. Te da uvjeren da su mnogi preminuli mogu biti spašeni iz čistilišta po našim molitvama i svetim misama, ali žalosno je da mnogi ne mole za dušu čistilištu. Van Jackal otkriva da s vremena na vrijeme mu dolaze duše tražiti molitvu, a da za vrijeme svakodnevnih misa vidi duše koje stoje oko oltara i traže pomoć, a za vrijeme podizanja u duhu polaže kalež, prikazuje Gospodinu. A iza sve te pričesti vidi kako mnoge duše s velikom radošću lete u nebo. James Van Jackal govori, neki će od vas reći da sam poludio, ali da, poludio sam za Gospodinom i za spašavanjem duša. Vas ovo nadahne da svakodnevno molite za duše u čistilištu. Prikazujte za njih molitve, mise, žrtvujte se i pomozite dušama da uđu u nebo. Vjerujte da će vam biti zahvalni. Kad molite za njih, činite djelo milosrđa.